Još jedan put, dakle, na tragu ovog zadnjeg što je zapravo rekao kolega Bačić, mi smo tijekom rasprave u prvom čitanju, dakle, zakon o referendumu, ja bih rekao konsenzualno od strane cijele oporbe, ali naravno i vladajućih, upravo dotakli se materije, dakle, kada smo govorili o području referenduma, da je nužno iz tog razloga da bi bolje podnormirani trenutačno sustav uredili, nužno mijenjati Ustav i Ustavni zakon. I na tom tragu i na temelju onih prijedloga koje smo čuli tijekom te rasprave u prvom čitanju kada smo govorili raspravljali o zakonu o referendumu, očekivali smo pred nadležnim odborom za Ustav, politički sustav i poslovnik da ćemo takvu raspravu svi, dakle članovi koji tamo sudjeluju, nastaviti. Prema tome, kada govorimo o području referenduma, ono što rekao kolega Bačić, mi smo otvoreni raspraviti ovaj prijedlog u pogledu i potrebnog, dakle, broja potpisa koje je potrebno prikupiti da bi se raspisao referendum, dakle, on je predviđen, odnosno, prijedlog je 250.000, dakle, o toj temi se može također razgovarati s oporbom. Otvoreni smo da razgovaramo i o kvorumu odlučivanja, dakle, onome što je prijedlog 1/3 za promjenu Ustava i organskog zakona, odnosno 1/4 za promjenu drugog zakonskog zakona, dakle, od ukupnog broja birača. I treće, ako treba, možemo govoriti i o temama o kojima se ne bi mogao raspisati referendum. Prema tome, vladajuća većina, predvođena HDZ-om, spremna je s oporbom razgovarati o ovim pitanjima koja su možebitno za njih sporna i tu nema nikakve dileme. Dakle, to smo ponovili i na odboru i za to smo apsolutno otvoreni. Prema tome, na njima je dosad, imali smo dvije sjednice odbora, prijedloge, pisane prijedloge oporbe zapravo o ovim temama i u suštini, dakle, referendumskog područja, mi od strane oporbe ništa konstruktivno nismo čuli. Eto, zahvaljujem.